To su informacije koje dobivamo iz okoline kvalitetnije, opsežnije. To su i naše odluke kvalitetnije. Međutim, nije ni to krajnji cilj da donosimo kvalitetne odluke. Krajnji cilj je kvalitetno ponašanje. Premda je krajem te ratne 1991. bilo već izgledno međunarodno priznanje hrvatske državne neovisnosti, činilo se kako u tim osjetljivim trenucima valja voditi računa o mogućim neugodnim iznenađenjima, a u najboljem slučaju da treba poraditi na reafirmaciji svekolikih povijesnih i onih ne tako dalekih veza, pa i privatnih, radi uspostave tješnje suradnje s tada još uvijek jedinstvenom državom Češkoslovačkom i njezinim građanima. Stoga se u Zagrebu okupila skupina građana, Hrvata, hrvatskih Čeha i hrvatskih Slovaka, ljudi dobre volje, kako bi osnovala Hrvatsko-Češko i Slovačko društvo. Među inicijatorima, osnivačima i kasnim najaktivnijim članovima bili su Božidar Grubišić i Miroslav Jilek. Zato im danas, kada nažalost obojica više nisu fizički s nama, ovim sjećanjem dokazujemo poštovanje te prinosimo ovaj buket informacija uvažavajući vrijeme i prilike u kojima su živjeli i djelovali, a kako bismo dokazali da smo kvalitetni ljudi. To su profesor Predrag Kirsak i doktor Zvonimir Kotarac. Banek sa moje ovdje lijeve strane, čovjek koji je vičan tom poslu, zna raditi glavnom na kompjuterima koji želimo tako brzo nabaviti da bismo mogli malo bolje raditi, pa mislim da nas može u tome pomoći mnogo. Za zamjenika tajnika našega čovjeka koji je sve ovo ovdje obletio da bi to bilo u redu, navodno uz pomoć drugih, gospodina Tomislava Filipana, studenta, vrlo aktivno. A za članove doktora Zorislava Bobuša. Božidar Grubišić je zagrebačko dijete, rođeno u godini velike proslave tisućgodišnjice Hrvatskoga kraljevstva, kada su ljudi iz svih krajeva Hrvatske u okrilju Hrvatskoga Sokolskoga saveza hrlili donijeti komadić hrvatske grude u Maksimir za svima nam dobro znanu mogilu, a on je svoje prve dane i godine života proveo upravo u Maksimirskoj ulici. Kasnije će ga život odvesti u Šibenik, Beograd i Daruvar, te ponovno vratiti u Zagreb, a njegova će se luč života, malo prije navršenih 75, utrnuti u Šibeniku i vječni će pokoj naći u Gaju Urni na Mirogoju. Život u Daruvaru, u okružju Češke nacionalne zajednice koje su pripadali njegova majka, djed i baka, a bez prerano preminuloga oca, omogućio mu je kao mladom čovjeku iskaz čitave lepeze ponajboljih svojstava, druželjubivosti, socijalne osjetljivosti, racionalnosti i životom stjecane mudrosti. Božo je dugi niz godina bio vezan uz češki tjednik Jednota, u kojem je radio od 1946. a urednikom bio od 1952. do 1965. S Frantom Burjanom ponovno je pokrenuo časopis Djetski koutek, izlaženje kojega je prekinuto 1946. Te utemeljio česki lidoviji kalendaž koji je naišao na posebno dobar prijem kod čitateljstva, književni prilog Studnice i kulturni zbornik Pšehlet,
a svi su, Bogu hvala, opstali do dan danas. Od 1965. ponovno je u Zagrebu, i to kao urednik informativnih emisija na tadašnjem Radio Zagrebu i kao urednik redakcije za unutarnju politiku i privredu sve do 1980. kada na 2 godine preuzima urednikovanje latiničnog izdanja dnevnika Borba. Godinu je dana potom obnašao dužnost predsjednika općine Trešnjevka, te nakon toga do umirovljenja bio urednikom Kronike Čeha i Slovaka na televiziji Zagreb, pa i dulje, sve do početka Domovinskog rata. Vážení diváci, dobrý den. Včela je symbol práce, ale zároveň i slasti, kterou nám nabízí med. Hlavní produkt je její nesmírné pílo. Prezident Chorvatska dr. Franjo Tuđman ujal se zaštiti nad oslavou 200. výročí pristěhování Čechu a Slováku do Chorvatska. Uredničku je karijeru, da tako kažemo, završio ipak kasnije, kao suurednik glasila Hrvatsko-češkoga društva Susreti. U Božinom se životopisu ipak treba podcrtati ono što je bitno za češku nacionalnu zajednicu. U onovremeno jedinom listu na češkom jeziku djelovao je od 1946. te se sa svojim suradnicima morao suočiti s prekidom jugoslavensko-čehoslovačkih veza u vrijeme rezolucije Informbiroa, što je značilo preuzeti veliku odgovornost i poduzeti golem napor u osiguranju tiskovina, udžbenika i druge literature pod okriljem Čehoslovačkog saveza. Bio je pak prvi novinar koji je tijekom ublažavanja napetosti posjetio Prag. Pretime se susreo s češkim veleposlanikom Vilimom Pithartom u Beogradu kao jedan od samo 3 pozvanih pripadnika Saveza u povodu Dana pobjede 9. svibnja, pa se zanimanje Čehoslovačke za manjinsku zajednicu povećalo, ali tadašnjim domaćim vlastima to baš i nije bilo po volji. Ostalo je povijest koja nestane u ovih par minuta, izuzev zanimljive slučajnosti. Tko bi rekao da će veleposlanikov sin Petar Pithart jednoga dana, puno kasnije, u svojstvu predsjednika češke vlade, poslati pozdravno pismo osnivačkoj skupštini Hrvatsko-češkoga društva. Zdravici predsjedi české vlády, pana doktora Pitharta, tomuto shromáždění. Dalje imamo prijatnu dužnost da vam pročitam pozdrav predsjednika České vlády, pana doktora Pitharta. Gospodina doktora Pitharta. Pročitati pozdrav. Vážení přátelé, sešli jste se dnes, Češi, Slováci, Chorvati, abyste stvrdili letité přátelství vznikem instituce, která bude nadále rozvoj těchto vztahů podporovat a iniciovat. Tento krok je nepochybně výsledkem těžkých válečných měsíců, které jsme prožívali spolu s vámi. Přál bych našim národům, aby se pocity i projevy účinné lidské sounáležitosti promítly i v lepších časech budoucích. Dr. Petar Pithart. Poštovani prijatelji, našli ste se danas, Hrvati, Česi, Slovaci, da potvrdite dugogodišnje prijateljstvo osnutkom institucije koja će i nadalje podupirati i inicirati razvoj ovih odnosa. Ovaj korak je svakako rezultat teških ratnih mjeseci koje smo zajedno sa vama proživljavali. Želio bih našim narodima da se osjećaj i djelotvorna ljudska pripadnost prikaže i u boljim budućim vremenima. Dr. Petar Pithart. Grubišić je bio itekako zaslužan za uvođenje televizijske emisije Kronika Čeha i Slovaka, koja je prema našim saznanjima sigurno bila na programu od 1986. do 1991. no detaljnije ćemo još proučiti. Ne manje značajna i zanimljiva je priča ona o Daruvarskoj gimnaziji.
Pored ostalih članova češke zajednice, u naporima za njezino ostvarenje sudjelovao je i naš Božo, a rezultat je bio upravo dobar hrvatsko-češki primjer u Hrvatskoj. Naime, kako navodi bloger Vjenceslav 1943, iza kojega stoji zapravo daruvarski povjesničar Vjenceslav Herout, Daruvar je imao gimnaziju do 1925. kada je po odluci vlasti ugašena, a kasniji pokušaj obnove su propali. Iza rata su delegacije daruvarskih Čeha ustrajale pri 3 susreta s predsjednikom države Josipom Brozom na zahtjevu za ponovnim otvaranjem gimnazije. Nažalost, o tome nema pisanoga traga, već samo usmena predaja, ali i činjenica da je gimnazija otvorena već 1954. s prvim ravnateljem profesorom Josipom Kubičekom, te potom dobila i novu zgradu, obuhvativši jedan češki i 2 hrvatska razreda, sama po sebi je dokaz tih nastojanja, kao i ova fotografija. Nastavno, kao primjer valjanoga češkoga nacionalnog osjećaja i hrvatskoga domoljublja, Grubišićevo je aktivno sudjelovanje u osnivanju Hrvatsko-češkoga društva i njegovoga stasanja u respektabilnu udrugu. Miroslav Ilijek je maturirao na Daruvarskoj gimnaziji 1964. Životni mu se put uglavnom odvijao na relaciji od rodnoga Gornjega Daruvara do Zagreba i obrnuto, premda je, kako bismo pojednostavljeno rekli, vidio i ostale dijelove lijepe naše, pa i šire, te zapadnoga svijeta također. Rođen je u Gornjem Daruvaru pred sam kraj Drugog svjetskog rata, 7. svibnja 1945. i slijedio sudbinu prve poslijeratne generacije. Te odrastao, poput mnogih mladih ljudi toga vremena, sudjelujući u njegovanju stare maksime, a kasnije i sokolaške, o zdravom duhu u zdravome tijelu, držeći se običaja i prakse rodnoga kraja, njegovanja obiteljskih veza i poštivanja obveza. U Zagreb je došao studirati filozofiju i sociologiju na Filozofskom fakultetu. Ne znamo je li tom izboru kumovala bliskost s mislima i djelom velikog mu češkog prethodnika Tomaša Masarika, ali on sam, kakav je već bio, blag, srdačan, otvoren, demokratski orijentiran, u humanističkim je znanostima s neponovljivim istraživačkim duhom, nošen posebnim zanosom, mogao dati i dao je jamačno najviše, pa time odredio i svoj životni put. Diplomirao je 1969. u godini jubilarne 300. obljetnice postanka i djelovanja Zagrebačkog sveučilišta. Do kraja svoga vijeka bio njegov član, zaposlen na odsjeku za sociologiju, katedri za metodologiju znanstveno-istraživačkog rada, sudjelujući izravno u obrazovanju brojnih generacija hrvatskih studenata, točnije njih 35. Magistrirao je uspješno završivši interdisciplinarni studij na Arhitektonskom fakultetu u Zagrebu s radom Mogućnosti i perspektive urbanih funkcija Karlovca, a doktorirao na Filozofskom fakultetu u Zagrebu s disertacijom Problemi empirijskih istraživanja stilova života. Na sveučilištu u Leicesteru, Engleska, boravio je na studijskoj specijalizaciji u Centru za istraživanje masovnih komunikacija, a tijekom svoga znanstvenoga djelovanja sudjelovao na inozemnim skupovima i u međunarodnim istraživanjima.
I kako to već biva u životu, stigao je stvoriti i vlastitu obitelj. Te kao ponosni otac doživjeti sinovljevu diplomu. Nažalost, nije dočekao svoje unučiće, Leona i Ani, već je našao vječni mir u Gaju Urni na Mirogoju. Studentsko mu je doba podarilo rijetku prigodu susreta s najeminentnijim hrvatskim filozofima koji su okupljeni oko časopisa Praksis i Korčulanske ljetne škole privukli na zajedničke rasprave svjetsku filozofsku vrhušku. Možemo si samo zamisliti što su mladom čovjeku punom poleta i želje za znanjem mogle značiti neposredno izgovorene riječi, susreti i druženja sa svjetskim filozofskim prvacima od Europe, obiju Amerika do Japana, ali i razumjeti kako to tadašnjoj vlasti nikako nije odgovaralo, te se potrudila utrnuti i časopis i ljetnu školu. Intelektualno i znanstveno ojačan, Gilek je krenuo u utiranje novih putova, ponekad i na vlastitu štetu, ali nepokolebljivo otvarajući vrata svježim zamislima te inovativnim pristupom doprinosio razvoju hrvatske znanosti. Surađivao je s brojnim institucijama, stručnim i znanstvenim časopisima, izvodio je i sudjelovao je u nastavi na Matičnom fakultetu i na Ekonomskom fakultetu u Zagrebu, na dodiplomskim i postdiplomskim studijima, te otvarao nove teme u području socioloških istraživanja, od onih u području urbanih prostora, kulture, mladih, turizma, masovnih komunikacija, slobodnog vremena, pa sve do životnih stilova. Zato nije čudno što se primjerice 2010. sudjelujući na atraktivnom umjetničkom salonu u Berlinu, hrvatski postkonceptualni umjetnik Mladen Stilinović predstavio izravnim pozivanjem na Gilekov esej o uzrocima i točkalijenosti iz 1977. Razumno je stoga zapitati se tko će sve, kada i gdje ponovno posegnuti za brojnim Gilekovim mislima, esejima, istraživanjima, zapisima. Od prve inicijative pa do preranoga odlaska Miro je bio iskreno i dobrohotno vezan uz hrvatsko-češko društvo. Sudjelovao je u svim značajnijim aktivnostima, osobno prinoseći pozitivnim rezultatima, doprinoseći i jasnim stavovima o češkoj zajednici u Hrvatskoj. A s istraživačkim projektom o Karlovom sveučilištu istinski je bio oduševljen. Na srednjoeuropskim sveučilištima na Karlovom je trajalo stoljećima. Mi, ako želimo imati doista veliku ambiciju, a imamo je za sada, da napravimo jedan enciklopedijsko izdanje, onda to će trajati nekoliko godina. Zapravo želimo ta sva stoljeća staviti negdje na jedno mjesto, u jedne korice, a u tim koricama bi bilo obrađeno puno imena i prezimena, naravno neka su latinizirana, neka su germanizirana, ali mi ćemo tražiti one hrvatske korijene u tim prezimenima. To su zapravo grupe Hrvata koje su imale doticaje sa Karlovim sveučilištom, a kasnije i grupe čeških profesora koji su pomagali razvoju Zagrebačkog sveučilišta. Premda je projekt ostao nedovršen, prvenstveno radi izostanka mogućnosti novčane potpore, neki su se njegovi elementi ipak ostvarili na druge načine. Dakako, upravo sada bi nam Miro najviše trebao.
Miroslav Jilek se uspješno bavio fotografijom, vizualizirajući ne samo svoj pogled i pristup te viđenje onoga oko sebe, već otvoreno nudeći filozofsku priču svjetlopisanja fotoakvarelistike. Božidar Grubišić je pak, pored bavljenja glazbom, bio pravi pravcati glumac. Doduše glumio je Česima nepopularni lik Herr Šturmana u TV seriji Prosjaci i sinovi, prema književnom predlošku Ivana Raosa u režiji Antuna Vrdoljaka. Nebudovu, každý den tu stojí. Dobře, každý den tu stojí. Podívejte se, tu je. Tu je. Podívejte. Herr Šturman, my jsme starý známi. Herr Šturman, ajde Bogare ti, kupnje ti od mene malo robe, koliko sam ja kupio od tebe. Krucifiks ja kupil, 40.000, krucifiks 15.000. A džavan, modio kako ja išta razumim. Ti svim mastima mazan, ali sad te imam, idemo. To nije dobře, pani. Sjedi. Pane vyšetřující, to jsou moje peníze. A što ti odme tu pred policijom opljačka? Matan tobě dal moje peníze. On je tvůj bratr. On? Nikad ga vidio. Jak jsi ho neviděl, když byl s tebou, když ho zatkli. Jen klid, prosím vás. A brate, vraća u Bogu. Podvodník, pane vyšetřující, on mu dal znak. O jado, jadni, sidi, nami to ne treba. Promiňte, pane vyšetřující, ale on vám nerozumí. Měl byste dát přivést tlumočníka. Však my si rozumíme. Vy mluvte harvatsky a já budu mluvit česky. More. Ale promiňte, pane vyšetřující, počkat. A moje peníze? O tom rozhodne soud, Šturman. Prosím. Ale vy ne. Ja. Ne, vy. Ja. On! Ne, vi. Ja. Vi tu zostanete. Šunje, razumiješ li ti šta? A ja ovo ne razumijem ni Boga. Nadamo se da smo s ovim informacijama pridonijeli kvalitetno ponašanje.